Modernizirana klasika u interijeru česta je želja naših klijenata. U prilogu koji slijedi pokazat ćemo vam kako smo ovaj stil uređenja uklopili u spavaću sobu. U stanu od 120 kvadrata za glavnu spavaću sobu iskorišteno je njih 14. S obzirom na to da je riječ o pravokutnoj prostoriji, potrebno je dobro osmisliti tlocrtni raspored. Želja klijenta je pročišćen prostor inspiriran moderniziranom klasikom. Prije svega potrebno je osmisliti tlocrtno rješenje. Uvučeni dio zida uz prozor iskoristit ćemo za smještanje kreveta. Na suprotni zid postavit ćemo ormare u ravnini zida, dok smo pored kreveta predvidjeli komodu. Budući da je prostorija dovoljno dugačka, na drugom smo kraju smjestili roditeljsku kupaonicu. Kako bismo klijentima vjerno dočarali ideju, prezentirali smo im 3D vizuale. Budući da je glavni element spavaće sobe krevet, posebnu pozornost smo posvetili upravo tom komadu namještaja. Odlučila sam se za box spring krevet i bogato uzglavlje po mjeri koje će izlaziti iz okvira baze kako bi se što bolje uklopilo u prostor. Baza kreveta New York će se odlično uklopiti uz vaše odabrano zidno uzglavlje. Sama baza New Yorka se sastoji od letvičaste podloge, te gore ide madrac od žičane čepičaste jezgre i nadmadrac od hladnoljevane ili memory pjene koja daje dodatnu udobnost. Baza se također sastoji od ladice sa svake strane za odlično iskorišten ubiti prostor za skladištenje stvari. Pri osmišljavanju dizajna vodila sam računa i o najmanjim detaljima, tako sam u sobu odlučila staviti Schneider Electric okvire za utičnice i prekidače kojima će prostor biti zaokružen u potpunosti. U stanu je gotovo sve spremno za nastavak radova. Zidove smo obojili u nijansu sive, postavljene su štukature, a nedostaje još samo tapeta u sivim tonovima. Sivi tonovi doprinijet će elegantnom i profinjenom izgledu sobe. Tapetom na ovom zidu zaokružit ćemo bazu, nakon čega slijedi montaža namještaja. Centralni komad je svakako krevet. Mirjana se odlučila za bogato široko uzglavlje iz Perfecte Dreams, izrađeno po mjeri i bazu u nešto svjetlijem tonu. Kako se ormari ne bi previše isticali, odlučili smo se za bijele fronte s profilacijama, dok će komoda biti u sivoj boji usklađena s krevetom i tapetom. Nakon nekoliko tjedana radova dobili smo lijepu i prije svega ugodnu spavaću sobu. Moderniziranu klasiku postigli smo štukaturama i profilacijama, te netipičnim noćnim ormarićima i rešetkastom vješalicom. Posebno sobi dala je i tapeta ugodnog motiva koja je doprinijela cjelokupnom dojmu. Ladice kreveta će osigurati dodatni prostor za stvari. Visilice i detalji odavat će dojam luksuza i dati dašak stila koji podsjeća na hotelske sobe.